Od ponedjeljka 1. lipnja kreće naplata usluge parkiranja na 560 parkirnih mjesta u obalnom pojasu općine Kostrena i trajat će 4 mjeseca. Cijene usluga ostale su nepromijenjene u odnosu na prošlu godinu. Parkiranje u trajanju od 2 sata iznosi 10 kuna, odnosno 20 kuna za 4 sata te 120 kuna za 24 sata. Prošle godine smo uveli već neke promjene što se toga tiče, gdje smo omogućili još pored SMS plaćanja, gotovinskog plaćanja, sezonskih pretplata, smo omogućili i mobilnu Paydo aplikaciju jer smo imali problem sa strancima koji nisu na našim mobilnim mrežama, tako da se može i preko toga. Dnevna karta do kraja radnog vremena parkirališta iznosi 30 kuna, dok sezonska pretplata za svako kostrenska parkirališta i čitav period naplate od 1. lipnja do 30. rujna iznosi 400 kuna. Sezonska pretplata za sva 4 mjeseca miješane Kostrene stajaće 100 kuna, a za povlaštene korisnike, osobe s invaliditetom i osobe sa statusom hrvatskih branitelja s prebivalištem u općini Kostrena 50 kuna. Pa eto, mislim da je u redu, da će se smanjiti te gužve koje su bile prethodnih godina, pa sad ćemo vidjeti šta će se dalje događati, ali mislim da će biti sasvim ok. Ove godine ponovo se vraća naplata na parkiralište u Žurkovu, kojim upravlja komunalno društvo Kostrena. Kako je ovo parkiralište bilo jedino koje nije bilo pod automatskom nego gotovinskom naplatom, slijedom preporuka o beskontaktnom plaćanju, kad god je to moguće, iznimno će ove godine u Žurkovu moći parkirati samo oni koji budu imali kupljenu sezonsku pretplatu koja važi i za ostala kostrenska parkirališta. Biće sad kontrolirano parkiranje i išlo se na ruku u stvari stanovnicima Kostrene. I ovdje će biti, znači, moći će se parkirati samo sa sezonskim pretplatama i gospodarski subjekti, subjekti koji imaju koncesije, koje imaju na pomorskom dobru, stanari u Uvali Žurkovo, oni imaju i besplatan prolaz. A od ove godine mogu kupiti i po 2 povlaštene sezonske karte koje se mogu kupiti u službenim prostorijama komunalnog društva Kostrena na adresi Župnica 1B, južni ulaz u sportsku dvoranu Kostrena, i to od ponedjeljka do petka u vremenu od 10 do 16 sati. Parkiranje se u Kostreni u obalnom pojasu naplaćuje od 7 do 21 sat, izuzev u periodima od 1. do 15. lipnja te od 15. do 30. rujna, kada će radno vrijeme parkirališta biti skraćeno i pod naplatom do 19 sati. Kako bi općina i na taj način dala dodatni poticaj kostrenskim ugostiteljima i olakšala financijski teret kupačima i posjetiteljima.